U tijeku je povijesna skupština nogometnog kluba Dinamo u hotelu u središtu grada. Ispred hotela užarena atmosfera. Više stotina navijača okupilo se na ulici dok se u dvorani u blizini odlučuje o sudbini hrvatskog prvaka. Na skupštini bi se mogla riješiti višemjesečna trakavica borbe za vlast u Dinamu. Skupštinari bi javnim glasanjem trebali izabrati stranu koja će u budućnosti voditi klub. Hoće li to biti ona aktualnog predsjednika Mirka Barišića koji se priključio i legendarni vatreni Dario Šimić ili struja bjegunca od hrvatskog pravosuđa i dugogodišnjeg službenog gazde Dinama Zdravka Mamića. Bad Blue Boysi bi na skupštini trebali imati 7 povjerenika, a svoju poruku upravo glasno upućuju prisutnima na skupštini. Naši reporteri uživo prate događanja i na skupštini i ispred hotela gdje se skupština održava. Među navijačima Petra Mlačić. Petra, ima li incidenata? Pa za sad nema incidenata, ali ne mogu reći da je mirno, iako je zaista bilo mirno i pristojno do samog početka skupštine. U onom trenutku kada je krenula sjednica skupštine, neko je dao znak i svi nekoliko stotina navijača odjednom su se sinkronizirano okupili ovdje na ovom trgiću ispred hotela u kojima se održava skupština. Počeli su vikati, pjevati, skandirati, derati se. Mamiću znaj, sve mu je kraj, odi, više se ne vraća, je jedna od pristojnih pjesama koju su pjevali, možda jedina koju smijem citirati u informativnom programu RTL-a. Nakon toga vrlo brzo počeli su paliti baklje, počeli su bacati petarde, razna pirotehnička sredstva. Prvo na cestu, pa onda i prema nama. Nekoliko petardi je završilo i pod nogama mojih kolega fotoreportera koji su stajali ovdje. Iako su im u prvom redu organizatori cijelo vrijeme vikali nemojte bacati, nemojte bacati, nisu se baš smirili i nisu prestali. Međutim, vrlo je jasno da oni dobro znaju da je ovo jedino što oni u ovom trenutku mogu raditi, a to je poslati vrlo jasnu poruku svima što očekuju Dinama, da žele novi Dinamo, da žele Dinamo bez Mamića, da žele Dinamo sa novim statutom gdje je jedan član, jedan glas i za sada im prilično, mogu reći, dobro ide. Organizatori koji su ih zvali na ovo okupljenje napisali su im budite pristojni i mirni, međutim, s obzirom na to kako je sama skupština unutra počela, to ćete čuti za nekoliko minuta od mog kolege, ne mirno, tako da nije ni čudo da ni oni na ulici nemaju zašto biti mirni. Zanimljivo je reći da su svi ovi navijači u ovom trenutku zapravo na istoj strani kao i HDZ, kao i gradonačelnik grada Zagreba Tomislav Tomašević, koji je vrlo jasno rekao da ukoliko se Dinamo na neki način ne očisti od Mamića, ukoliko ova skupština ne prođe na način da Mamićevi ljudi ne pobjede, nema ništa od izgradnje stadiona. On danas nije davao izjavu i govorio ništa, ali prilično sam sigurna da Tomislav Tomašević budno prati što se ovdje danas događa. Još jedna vrlo zanimljiva činjenica, iako sam ja zvala prije samog okupljenja policije, oni su me uvjerili da će biti ovdje i da će osiguravati mir od trenutka kada je ovo počelo, a vidite kako izgleda do sada, nisam vidjela niti jednog jedinog policajca, tek jedna kola hitne pomoći. Vjerujemo ipak da je sve pod njihovim budnim okom. Hvala za sad, Petri. Marko Vargek prati skupštinu. Evo, izvan su vrlo glasne poruke. Je li Mamić izgubio kontrolu nad Dinamom? A dobro, daleko smo još od odgovora na to pitanje. Da se malo našalim odmah na početku, rekao bi kako su do sada samo Bad Blue Boysi na razini zadatka, odnosno rade svoj posao, ajmo to tako reći, jer skupština praktički nije ni počela. Ovo je već druga pauza od 10 minuta, prva pauza 15 minuta, druga pauza jer smo zapeli na prvoj točki dnevnog reda. Mirko Barišić, predsjednik Dinama, nije ni izustio ni dovršio prvu pozdravnu rečenicu na skupštini. Odmah se ustao Damir Zorić, predstavnik Mamića.
Mamićeve struje i rekao kako se treba prvo izglasati radno predsjedništvo, kako uz Mirka Barišića za predsjedajućim stolom ne mogu sjediti gosti skupštine. Rekao im je da odu tamo iza, da sjednu na svoje mjesto. Mirko Barišić je rekao kako bi trebalo prvo verificirati nove povjerenike, tih 8 novih povjerenika za koje smo rekli da bi mogli biti prevaga ovdje. Uglavnom, svađa se oko dnevnog reda, koja je prva točka, koja je druga točka. Svako tumači statut na svoj način. Rekao bi dosta neorganizirano i nikako na razini ugleda kluba kao što je Dinamo. No, jedna znakovita stvar, 62 člana su prisutna ovdje na skupštini, plus tih 8 povjerenika, to je 70. I pri prvom glasanju prijedloga radnog predsjedništva koje je pokrenuo Mirko Barišić, 36 ruku je imao Mirko Barišić, što bi značilo u nekoj budućnosti, odnosno u sljedećim satima skupštine, kako Barišić ima većinu ako Mamićeva struja ne odluči napustiti skupštinu. Atmosfera je unutra otprilike kao u tržnici, deru se, svi imaju nešto za reći, svi različito tumače statut. Čini se kako je pred nama možda i duga noć, duga večer. Sigurno, vjerujem da će biti tako, ali Marko i Petar će nam se i dalje uključivati u emisiju s novim informacijama oko skupštine Dinama.